današnjeg jutra, odnosno od ponedjeljka Nedrestance. Ovaj put vas pozdravljam kao štovatelje Talijina hrama, koji je ovom prigodom smješten i upriličen na Ekonomskom fakultetu u Osijeku u auli Glagoljice. Radujemo se suradnji koju nadamo se da ćemo ostvariti kroz dugo vremensko razdoblje sa Umjetničkom akademijom u Osijeku. A danas imam posebnu čast, zadovoljstvo, radost predstaviti vam studente profesora Jasmina Novjakovića, pod čijim mentorskim radom oni zadatak su pripremili. Danas će vam predstaviti predstavu iz romana Jasne Horvat Bizari. Govorit će se o jednoj osobi koju smo mi danas puno spominjali. Riječ je o Izabeli von Habsburg. Govorit će se o onim Osjećanima koji su prolazili kroz grad, koji su Osijeku dali najbolji, možda i najluđi dio sebe. U svakom slučaju, dali su ono što je njihova ekstremna vrijednost i ono što se upisalo u grad i što današnja mladost živi kroz predstave. Zahvaljujem profesoru što je imao volje, nadahnuća i želje uvježbati predstavu svojim studentima i što je evo, doveo ove mlade ljude da svoju predstavu danas ovdje pred nama. Hvala. Thank you.
Izabela von Habsburg. Rođena u Dulmenu, Münsterland, 27.2.1856. A preminula u Budimpešti 5.9.1931. Otac je bio Rudolf Maksimilijan Konstantin, 11. vojvoda od Kroje. A majka Natali, princeza Delin. Izabela je imala 3 sestre, Eugenie, Anu i Natali, te brata Karla Alfreda. Majka joj je preminula nedugo nakon što je rodila najmlađu čer Natali, u vrijeme kada Izabela nije napunila ni 10 godina. Thank you.
ti si nespretna sa riječima. Tvoje fotografije su tvoje riječi i lijepe su. Ljepota nije dovoljna. Lijepo mora posjedovati svrhovitost, snagu ili borbu. Lijepo mora plijeniti. Čak i ružnoća. To je taština. Ti si tašta. I zato želim slušati svoje fotografije. Volim te. I kažem ti da su lijepe, da bi zadovoljio tu tvoju glas za slušanje. Zar mi ne može reći jesu li moje fotografije umjetnost? A što je to uopće umjetnost? Ostarila sam, a da me nisu putili u odrastanje. Moje su fotografije lov trenutka u kojoj sam ulovljena i sama. Otimam se vremenu kao muha paučini. I to nazivaju umjetnost. Thank you.
Djah! Gospodine, imamo još slika. Gospodine,
zašto je Sulejman veličanstveni kanuni podigao šator u ovoj varoši? Po čemu je toliko važan Osek Sangaki, gradu tek 3000 koraka? A ako ne znaš što je sila nakanila, gledaj što i kako čini. Možda će ti razum dokučiti što ti se sprema. Promatram sultana Sulejmana već nekoliko dana. Jučer je učinio hajr dovu. Obratio se Bogu molitvom u kojoj je najavio namjeru da napravi dobro djelo. Sigurno sprema nešto veliko. Neću valjda sa ovom ženom u zelenoj haljini raspredati o matematici. Gledam je haljinu, a na njoj gotovo osušeno blato. Sulejmanov most. Thank you.
zločini to nazivaju umjetnošću.